Nekadašnja morska relacija rijeka Opatija ponovno će živjeti, no ovaj put u turističke svrhe. Užitak će pružiti brod Mariška koji će ploviti od 3. do 21. kolovoza. Ja uvijek kažem da rijeka ima 44 kvadratna kilometra kopna i 48 kvadratnih kilometara akvatorija. Znači, naš akvatorij je veći od našeg teritorija, što znači da more moramo što više uključiti u našu turističku ponudu. Kao što se udružujemo kroz aglomeracije, mislim da se trebamo i udruživati kao turističke zajednice i ovo je jedan pokazatelj jednog udruživanja, rezultati jednog udruživanja koji će sigurno dobro doći turistima i budućem turističkom prometu. 13 metara duga Mariška primat će 40 osoba. Skata Karoline Riječke isplovljavat će 3 puta tjedno u 2 izletničkim linijama. Za sada se ide ponedjeljak, srijeda i petak, ćemo voziti, u 10 sati jutro krećemo, u 11 smo u Opatiji, u 16 sati se vraćamo natrag. Tako da u 18 sati do 20 sati je ta panoramska vožnja, a onda se vraćamo nazad u Opatiju. Tako da možemo povesti naše goste koji krenu iz Opatije za rijeku, možemo ih povesti recimo oko 20 i 30 nazad u Opatiju. Karte će se moći kupiti na štandu ispred turističkog centra na Korzu ili na brodu prije polaska. Cijena jednosmjerne karte za linijsku vožnju od Rijeke do Opatije iznosit će 59, a povratne 89 kuna. Kraća relacija Rijeka-Kantrida stajat će 109 kuna, odnosno upola manje za djecu do 12 godina. Dobrodošli ste na brod, dobro ćemo se zabaviti i imate besplatno piće tijekom cijele rute. Koliko god možete popiti, pijte.